a naš Goran Latković je u Bratislavi. Gorane, atentat na premijera dodatno je pojačao tenzije na političkoj sceni. Je li se sad situacija primirila? Za sad još uvijek nije. Slovačka predsjednica na odlasku i novoizabrani predsjednik u zajedničkom su u priopćenju još jednom pozvali slovačke političare na smirivanje situacije i zaustavljanje dodatnih društveno-političkih podjela. Jučer je i jedan od oporbenih lidera također pozvao svoje kolege na 100 dana političkog primjera, no to se za sada još uvijek nije dogodilo. Jedan dio političara na društvenim mrežama optužuje liberalne medije i dio oporbe za napad na slovačkog premijera Roberta Fica. Tako da se za sada još cjelokupna ta situacija nije primirila. Član Slovačke nacionalne stranke rekao je također kako je atentat na Fica početak političkog rata u Slovačkoj. Predsjednička palača danas je pozvala šefove svih političkih stranaka na sastanak. Očito je namjera predsjednika da na neki način još jednom pokušaju, da tako kažem, prizvati pameti sve političare kako ne bi skupljali jeftine političke bodove na ovoj zaista teškoj i zategnutoj društveno-političkoj situaciji i kako bi se sve na neki način uspjelo pomiriti, odnosno primiriti i nekako pomiriti javnost u Slovačkoj koja je dodatno podijeljena nakon nedavnih predsjedničkih izbora i kampanje. A treba naglasiti kako se približavaju europarlamentarni izbori i u tijeku je bila i europarlamentarna kampanja, no nakon ovog atentata na Fica ta je kampanja zaustavljena, barem su je zaustavile gotovo sve slovačke stranke osim tri manje stranke koje nastavljaju sa europarlamentarnom kampanjom, ali treba napomenuti kako te tri stranke nisu parlamentarne u Slovačkoj. Hvala ti, Gorane, na informacijama iz Bratislave.